Hip hinge jedan je od osnovnih pokreta. Sam ti rad, bar ćeš naučiti. Ne, moram ponovo, nisam dobro. Čekaj. Hip hinge pokret je pregibanja i opružanja uz zglobu kuka kroz ravnu i neutralnu kralježnicu. Ovo je jedan od osnovnih pokreta u mnogim sportovima i za većinu vježbi za donji dio tijela. Ovo je super vježba za naučiti taj pokret. Znači, stanete širina kukova, stopala su čvrsto na podu. Cilj je dotaknuti stražnicom i kukovima iza zid ili šipku, držati ravno stegnuta leđa, stisnuti trup, koljena su lagano pogrčena, osjetiti stezanje u zadnjoj loži, ruke su stisnute sa strane, prsa otvorena, ramena spuštena i što dalje od ušiju. Na kraju pokreta je izdah, dolje je udah, gore izdah i stiskate stražnicu. Dodatno dobra vježba kod ovog guranja kukova unatrag, kod hip hingea je staviti ruke na donji dio trbuha. Tako odmah možete provjeriti da li dišete dijafragmalno, duboko, tako što se prsti trebaju razdvojiti kod udisaja. Ako dišete duboko, a u isto vrijeme prsti vam služe da točno znate koliko ste se savili, treba ih prignječiti između trbuha i nogu. Odličan način da naučite pravilno držati leđa i da radite pokret samo iz kukova je kada imate štap. Stavite ga iza leđa i držite ga na donjem dijelu leđa, na gornjem i na glavi i štap sve vrijeme mora biti u kontaktu s tijelom. Tako ćete naučiti da vam je kralježnica u neutralnoj poziciji, što je važno za apsolutno sve vježbe. Ovo je super predvježba pre nego što počnete raditi sa girijom, swing ili zamah s girijom, što je jedna od osnovnih vježbi s girijom. Umjesto girije, znači koristite ruke. Cilj je što eksplozivnije izvesti pokret, sve iz kukova, leđa su ravna, s rukama slobodno nek se čuje, znači da radite eksplozivno. Dakle, zamah s girijom, stopala su u širini kukova, čvrsto na podu, nemojte dizati prste, koljena su lagano savijena, cijeli pokret radite iz kukova, čvrsto je trbuh stegnut, kao da radite stojeći plank, ne idete previše unazad, leđa su ravna i neutralna, sve samo snagom kukova, svaki put morate osjetiti stiskanje u stražnici. Ako radite pravilno ovaj pokret, morate osjetiti da vas žari stražnica, ramena su spuštena, giriju lomite u ručki, tako da aktivirate leđa, dižete ispred sebe, iza je valjak, ako previše odete u čučanj, srušit ćete ga, što nije cilj. Zatim leđa su ravna i stegnuta, nema veze.